Evo, sve vas srdačno pozdravljam. Kandidirao sam se za zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta, što mi je izuzetna čast, da bi pokazao da je Domovinski pokret sastavljen od čestitih, poštenih ljudi, branitelja, radnika, seljaka. Da nije iza nas nikakva tajkuni i sjene, neki ljudi koji upravljaju Domovinskim pokretom sa sumljivim kapitalom. Iako su mi suprotna strana, konkretno mislim na Marija Radića, pokušali slati emisare prije nego što se kandidirao da se ne kandidiram i da podržim njegovu struju, to me je samo još više učvrstilo da stanem ovdje iza ovih čestitih poštenih ljudi. Ovo su sve delegati na Saboru. Da stanem i da kažem nećete više vladati i sjene i pokušavati svojim ucjenama, udbaškim metodama da pokušate zastrašivati ljude, da pokušate raditi nered. Kako je Domovinski pokret dio vladajuće većine, treba nam stabilnost, treba nam čvrstoća, treba nam poštenje, da što ono što smo obećali hrvatskim biračima, građanima Republike Hrvatske, da u ove 4 godine to i provedemo. Svjedok sam što se može napraviti u 4 godine. Svjedoci ste svi vi. U 4 godine, od 1991. do 1995. godine, stvorena je država, tako da se u 4 godine vlasti puno toga može promijeniti na bolje i Domovinski pokret će čvrsto stajati iza toga da se pokrenu stvari u Republici Hrvatskoj, da postanemo bolja država, da se iz ove države ne iseljava, nego da se u ovu državu vraća. Čast mi je što ću biti zamjenik gospodinu Ivanu Penavi, predsjedniku Domovinskog pokreta, koji je zatekao stranku na 2%, i nakon 3 godine je doveo u poziciju vlasti.